Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević boravio je u posjeti domu za lica mentalno ometeno u razvoju u Tutinu i tom prilikom izrazio riječi zahvalnosti radnicima, higijeničarima i medicinskom osoblju doma te uputio riječi podrške istakavši da će resorno ministarstvo učiniti sve da imaju što bolje uvjete za djelovanje u ovoj kriznoj situaciji. Ovo je najmanje što ja kao ministar mogu da učinim. Ja sam zadovoljan i sa onim što sam vidio i u Novom Pazaru i ovdje u Tutinu, sa svim onime što oni čine i svakako, kažem, imaće podršku ministarstva. Vrlo je bitno da kažem da mi imamo planove i šta ćemo posle ovoga i nismo odustali od svega toga. Znači, dom, i to sam se sada raspitivao i kod direktora, je pokrenuo postupak za izradu projekta novog doma koji će biti izgrađen na onoj drugoj lokaciji, koji će biti potpuno nov, savremen, koji će okupiti sve korisnike na jednom mjestu i ja planiram da zajedno sa direktorom, kad završi se taj projekt, da porazgovaram i da planiramo sredstva i da već od sljedeće godine krene izgradnja. Ja mislim da je to najbolja vest ovdje za Tutin. Kažem, sve ovo će da prođe i mislim da država Srbija je do sada dosta ulagala u Sandžak i svakako treba da nastavi dalje da ulaže. Ovo je samo jedan korak u svemu tome jer mi osluškujemo šta je to što je potrebno Sandžaku kako bi sve ono što je potrebno građanima ovdje i na neki način nadomestilo. Direktor doma u Tutinu Omer Đondić je kazao da je ministar Đorđević već dokazani prijatelj te pozvao sve da na način na koji mogu podrže ove radnike koji su ostavili svoje porodice i u karantinu su tutinskog doma kako bi bili na raspolaganju onima kojima je trenutno njihova pomoć najpotrebnija. Želim istaći veliku zahvalnost na izvanrednoj saradnji sa resornim ministarstvom tokom epidemije koronavirusa. Već evo punih 4 mjeseca naši korisnici su u karantinu, a već 2 mjeseca zaposleni, dakle kroz određene smjene i timove, funkcionišu u radu izolaciji, odnosno u karantinskom načinu funkcionisanja. Ministar je najzaslužniji što smo kao ustanova dobili čak novih 15 radnih mjesta, među kojima imamo i medicinske radnike, i ljekare, i negovatelje, i svakako smo na putu da obezbijedimo još nekoliko vrlo značajnih stručnih radnika, ali o tom potom. Ono što je svakako glavni utisak jeste da ministar sa nama i u dobru i da doista planira lijepe projekte kao što je izgradnja novog doma u našoj radnoj jedinici Gorodski put, ali posebno nas raduje što je sa nama i kada je teško. I evo ga danas pokazuje da je svjestan naših problema, upoznat je sa našim problemima, naravno očekujemo da zajedno u saradnji sa njima sve probleme ubrzo riješimo. Pozivam sve da ko Bog da pomognu i podrže naše radnike, naše zaposlene u ovoj borbi protiv epidemije. Prije nego je posjetio dom u Tutinu, ministar Đorđević je sa svojom delegacijom obišao i dom u Novom Pazaru.